Program Ivanjskog sjela započeo je mimohodom svih 6 kulturno-umjetničkih društava kroz selo. Uz pjesmu i ples, gosti, a i domaćini ponosno su pokazali raskoš narodnih običaja svojih krajeva. A sve to omogućilo je kulturno-umjetničko društvo Dukat iz Vladislavaca. Mi smo ovako jedno manje mjesto koje baš nema neku tradiciju, jer je mlado selo, ali evo trudimo se, ovo je 9. godina, znači neku tradiciju već smo uveli i idemo dalje, ne damo se. Bilo je tu folklornih skupina iz bliže, ali i nešto dalje okolice. Tako su nastupila kulturno-umjetnička društva iz Hrastina, Luga i Kotline. A svoje običaje došli su čak iz Vojvodine pokazati članovi KUD-a iz Berega kod Sombora. Po drugi put Vladislavce su posjetili članovi KUD-a Rodna Gruda iz Dugog Sela, koja njeguje običaje Bosanske Posavine. Moram priznati sasvim slučajno, ljudi od kud sam ja rodom, znači obitelj Pranjić, skupili smo kontakt prošle godine, došli smo, bilo nam je prekrasno, zato smo tu i ove godine. Mi smo prepoznali i prepoznajemo svakakve takve aktivnosti koje su na korist mještana, a zapravo na očuvanje kulturno-umjetničke baštine i sve te nekakve aktivnosti i svu tu kulturno-umjetničku baštinu prenosimo na naše najmlađe. Sljedeće godine ova manifestacija slavi prvo desetljeće održavanja. Stoga su članovi kulturno-umjetničkog društva Dukat već u pripremama, a kako najavljuju, bogat program neće izostati.